Započnimo ovo sjedenje smještajući se u udoban, podržavajuć sjedeći položaj koji nam omogućava da unesemo stav budnosti i opuštenosti. To je stav kojim pristupamo našoj praksi i stav koji nastojimo odraziti svojim tijelom. Dok se smještamo u položaj za sjedeću meditaciju, osvijestimo čitavo tijelo i sve točke kontakta tijela i okoline. Dodir stopala s tlom, stražnice s podlogom, gornji dio tijela, trup i kralježnicu, njihovu težinu, pritisak. Osjetimo temperaturu, toplinu ili hladnoću u različitim dijelovima tijela. Osjet strujanja zraka, razliku između mjesta gdje zrak dodiruje kožu i ondje gdje je koža prekrivena odjećom. Budimo svjesni čitavog tijela, svih osjeta koji se javljaju iz unutrašnjosti tijela i osjeta s površine tijela. Vidimo postoji li bilo kakva napetost, stisnutost, pritisak ili nelagoda koju možemo finim pokretima na početku ovog sjedenja malo popustiti, omekšati ili pronaći položaj u kojem možemo nastaviti sjediti naredno vrijeme. I kada smo spremni, osvijestimo dah. Usmjerimo čitavu svoju pažnju na osjet disanja, prirodnu, ritmičnu izmjenu udah i izdah, gdje god oni bili prisutni upravo u ovom trenutku. Možda disanje najjasnije osjećamo u trbuhu, možda u nosnicama, prsnom košu, ramenima ili kao pomicanje čitavog gornjeg dijela tijela. Ili povežimo se s disanjem na onom mjestu gdje to inače činimo u svojoj praksi. Ne moramo disanje mijenjati, nema potrebe da ga kontroliramo ili da išta činimo. Čitava naša pažnja naprosto je usredotočena na udah i na izdah, zamjećujući i ovu stanku kao mali prijelaz između udaha i izdaha i ponovno između izdaha i udaha. I prisjetimo se da kada god naš odluta, samo ga nježno, blago, kao prijatelja za ruku, uzmimo, prepoznajmo kamo je otišao i zatim ga uvijek iznova strpljivo, nježno, ali odlučno okrenimo natrag našem udahu i izdahu. Udišući, znamo da udišemo. I izdišući, znajući da izdišemo. Udah
i izdah. Ne moramo razmišljati o dahu. Ne moramo kontrolirati disanje. Znamo da dišemo na način da se izravno povezujemo sa osjetima daha. Osjet svježine na udah. Osjet blage topline ili vlažnijeg zraka na izdah. Ili osjet podizanja na udah u trbuhu, prsnom košu. I osjet spuštanja na izdah. Uvijek iznova vraćamo se dahu. Nastojeći ući u ritam, prirodan tok udaha i izdaha, stopiti se s dahom. Udišući, znamo da udišemo. Izdišući, znamo da izdišemo. Nastavimo. Udah i izdah. Udišući, svjesni čitave duljine trajanja udaha. Od njegovog početka do njegovog kraja. Izdišući, svjesni čitave duljine trajanja izdaha. Od njegova početka do njegova kraja.
Udišući, dopuštamo tijelu da se umiri. Izdišući, dopuštamo umu da se opusti. Udah. Izdah. Mir. Opuštenost. Udišući, omekšavam svaku napetost u tijelu. Izdišući, otpuštam svaku pojavu u umu. Udah. Izdah. Omekšavam. Otpuštam.
Udišući, dopuštam svoje tijelo. Izdišući, oslobađam svoj um. Udah, izdah. Dopuštam, oslobađam.